čvrsto stojimo na stajalištu da Zagreb nije spreman, nipošto nije spreman za primjenu nove odluke i iz toga smo u prvom redu zbog interesa građana jer će primjena odluke voditi Zagreb u kaos i troškove. Zatražili odluku. Iako to možda ne bi bio naš posao, nego posao gradonačelnika koji ima interes također. Zašto to tvrdimo? Dakle, od početka, dakle, najave odluke siječanj smo, eto, pozdravili neki početak zelene transformacije zagrebačkog sustava gospodarenja otpadom, individualizacija usluge, primjene varijabilnog dijela troška, makar s tim vrećicama, ali dobro, to je njihov odabrani model, jedan dio tog posla. Međutim, odmah smo rekli da to mora biti popraćeno razvojem infrastrukture. Dakle, tri su kolosijeka s kojima se paralelno mora ići ako se želi ta transformacija. Pravedan sustav naplate, infrastruktura, prvom redu sortirnice, kompostišta, centri za ponovnu uporabu, gdje ćete s tim odvojeno prikupljanje, mjesto gdje se to doprema, i treće, dobar odnos s korisnikom. Dakle, ne samo bokseri, nego dobar odnos s korisnikom, fair naplata, dakle, plaća se ono što stvara trošak, edukacija i tako dalje. U dva segmenta se nešto čini i čuje, dakle, naplata, rečice, bokseri. Međutim, u ovom jednom se ništa ne govori, na opetovano pitanje o tome, dakle, zadnja je bila naša točka u petom mjesecu, ako se ne varam, gdje smo tražili izvješće grada o tome šta čine po infrastrukturi, po pitanju infrastrukture i kamo će sa tim pojačano odgovorno prikupljanje. Jer ta odluka ljudi, baš koji je rezultat te odluke? Pa da će ljudi više odvajati. Zato što onaj ostatak u vrećicama koje bi trebali plaćati ako bi sustav funkcionirao, košta, njih to košta, svih na mene i vas. Prema tome želimo što više odvojiti, prema tome je zaočekivati povećane količine i biorazgradivog i suhih reciklabilnih tvari, s time da bi one trebale biti suhih reciklabilnih tvari, a sad baš jako nisu. Kamo s tim? To je pitanje koje smo mogli postaviti, ja sam ga osobno postavio i Bandiću kad je išao u sustav odvojenog prikupljanja, jer se on oslonio na tržište. Tržište je se odazvalo na način da je, ne znam, 1500 kuna zbrinjavanje bio otpada. 2000 čak plastike. Halo. Pa puno jeftinije odložiti. Osto ga šta činimo? To je neuredno. Ne znamo kurce šta događa. Dakle, ako nekome tumačite to mjesecima i novi naš gradonačelnik vrli, stručnjak za održivi razvoj, to negira to uopće postavljanje pitanje, onda je zaključak sljedeći. Tomašević vara svoje birače. Dakle, on doista ne priprema grad za zelenu tranziciju, nego za povećano prikupljanje nečega što će možda dobro govoriti. U stvari, čini mi se da je najizvjesnije da će on reći, evo vidite, to ne valja. Ne možemo to reciklirati, ajmo koncesionar, oni čekaju, ugovor Zagreba sa koncesionarom, spalionica 30 godina, vezane ruke i to je to.